Pozdrav svima, dobrodošli u moj video nakon dosta dugo vremena. Evo, pred nama je jedan mali unboxing plus revive. Znači, par komada stripova je stiglo. Sad, pošto trenutno nemam stalak, onda ću ga otvoriti ovako. Tako će biti lakše. Evo ga. Još samo malo. I evo ga. Znači, ko što vidite, tri nove slobodne Dalmacije. Broj 32, Liberty Sam. Dosta dobro očuvan. Broj 61, Vampir također. I posljednji broj 71, Šahmat. Evo. To su te tri. Ovo je neobjavljena epizoda, jer je ovdje stalo, kao što vidite. 71. to je posljednji broj. To je bilo to što se tiče kratkog unboxing plus revive videa. Eto, tamo mi toliko fali i to je to. Do sljedećeg videa, veliki pozdrav!